Evo, dobar dan svima, hvala na uvodu i hvala organizatorima. Vjerujem da uživamo u ovom laganom vjetriću, pa nadam se da će sve proći dobro do kraja, da ćete se dobro zabaviti i nešto naučiti. E sad, dakle, ja sam Ante Javor, kao što su rekli, radim tu preko puta na veleučilištu u Bjelovaru i uglavnom na studiju računarstva, znači držim programerske predmete. Jedna od stvari kojom se ja primarno bavim u nekako, ajmo reći, svoje slobodno i poslovno vrijeme je između ostalog i računalni vid. I danas ću vam pokušati objasniti iz perspektive ljudskog vida, iz perspektive računalnog vida, koja je nekakva međusobna poveznica između te dvije stvari. Znači, ovo predavanje je podijeljeno u dva dijela. Prvo ćemo razgovarati o tome kako mi to vidimo i percipiramo svijet. Nakon toga ćemo zapravo razgovarati kako računala vide i percipiraju svijet, odnosno što njima omogućava sam proces vida. E sad, kada pogledate na slajd, možete vidjeti da se nalazi naziv svjetlosti i još nekakvi dodatni podaci koji ću malo pojasniti. Znači, nekakva osnovna komponenta koja nam omogućava vid je u principu svjetlost. Sunce zapravo tuče po nama konstantno i omogućava nam vid. Dakle, svjetlost je ta nekakva glavna komponenta, ona je dio zapravo elektromagnetskog značenja. Mi vidimo samo jedan mali spektar vidljivog svjetla, to jest elektromagnetskog zračenja, koje je definirano zapravo vidljivim svjetlom. Kako sam proces zapravo teče u ovom trenutku dok vi gledate mene? Znači, možete vidjeti na ovom slajdu, imamo sunce, sunce isijava zapravo zrake i na sceni imamo nekakve objekte. Znači, to ste sad vi svi koje ja vas vidim trenutno, u ovom slučaju imamo konkretno mačku. Ono što mi vidimo od odbljeska sunca su zapravo one zrake koje objekt odbija od sebe. Znači, to predstavlja upravo boju objekta i te zrake svjetlosti putuju prema našoj rožnici. Znači, naša rožnica, ovaj crni dio koji se nalazi ispred svakog oka. I unutar oka se nalazi jedna leća. Ta leća zapravo projecira sve te zrake na mrežnicu. Mrežnica se nalazi u pozadini našeg oka. Znači, mi ne vidimo s ovim prednjim dijelom, nego sa zadnjim dijelom oka. I ta skupina svjetlosti, odnosno fotoni, se pucaju na nešto što se zovu fotoreceptori koji se nalaze u pozadini oka i mi imamo crveni, zeleni i plavi fotoreceptor. Imamo neka dva fotoreceptora koja služe za detekciju nekakvih svjetlih i tamnih zapravo općenito stvari, odnosno nekakvih svjetlosnih pojava. E sad, ono što je ovdje bitno i ključno pitanje za naglasiti, da li mi uopće vidimo očima ili vidimo i percipiramo očima ili vidimo i percipiramo zapravo mozgom. Znači, to je nekako ključno pitanje. Iako možda na prvu ono, svi bismo rekli pa mi vidimo očima, šta sad ovaj tu priča, situacija je mrvicu drugačija. Znači, ako pogledate sad ovu sliku i kad bih vas pitao, znači ovdje imamo nekakvu šahovnicu. Na šahovnici možete vidjeti ovdje je slovo A i ovdje je slovo B. Ne znam koliko vi iza vidite. Ali ono što možete primijetiti, znači ovo slovo A i njegova šahovnica, odnosno njegova nekakva kocka, je dosta tamna, ako se slažete sa mnom. Ova šahovnica, odnosno ovo slovo B, je dosta svjetla. Ne znam, vjerujem da i vi vidite isto što i ja, znači A je dosta tamno, B je dosta svjetlo. Međutim, situacija je zapravo mrvicu kompleksnija. Pogledajte sada ovaj objekt s lijeve strane, možemo vidjeti da je on sive boje, znači svi ga percipiramo kao sivog i ujednačenog. Kada taj objekt pomaknemo u lijevo, primijetite da su sada polje A i polje B jednako sive boje. Znači, nije se ništa promijenilo, samo smo bacili ovaj objekt. Vratit ću još jednom da pogledate. Znači, vidite da imamo sivi objekt koji je jednake boje, vidimo polje A koje je tamno i polje B koje je svjetlije. I kada pomaknemo, vidimo da su polje A i polje B zapravo jednake boje. O čemu se radi? Znači, ovdje se radi o klasičnoj nekakvoj iluziji. Znači, naše oči nam govore da se ovdje radi o istim bojama, to jest naše oči govore da se radi o različitim bojama, a mi to percipiramo na potpuno drugačiji način, odnosno na krivi način. Dakle, mi smo mislili da su A i B zapravo različite boje, naš mozak je to govorio, oči su upijale svjetlost koja dolazi odavdje i zapravo mozak je pretvorio tu informaciju, što bi nam uputilo da mi zapravo vidimo mozgom, a ne očima. Znači, to je nekakva ključna stvar. Dakle, kad pogledate recimo ovu sliku, znači možemo svi reći da vidimo trokut. Nadam se da svi vi vidite ovdje trokut. Da li taj trokut ovdje postoji? Taj trokut ovdje ne postoji. Znači, mi ga vidimo našim mozgom. Mi stvaramo sliku u glavi i vidimo zapravo ovaj trokut. Znači, ne vidimo to očima.
E sad kad pogledate ovu sliku, vjerujem da vas ove stvari asociraju zapravo na nekakvo možda ljudsko lice, iako ako pogledate malo bolje ovu sliku, možete primijetiti zapravo da se radi o nekakvoj zgradi. Ovo su prozori te zgrade, ovo je nekakav prozor zgrade i ovo su prozori. Iako kad pogledate malo sliku, možda vas ona tjera da počnete razmišljati, ok, ovdje se radi zapravo o nekakvom licu koji ima nekakvu kapu ili se možda ovdje radi o nekakvoj zgradi. Znači nekako se vaše razmišljanje može razbijati na ta dva dijela. E sad, ono što svi svakako možemo zaključiti, ovdje se radi o običnoj zgradi koja izgleda kao lice, ali naš proces razmišljanja nas zapravo, odnosno naš mozak nas tjera da razmišljamo da li je to lice ili je to zgrada, jer mi nismo sigurni. Zato što ovdje imamo nekakve pokazatelje koji govori da se ovdje radi o nekakvoj u nekakvom licu, a zapravo se radi o zgradi. Znači naše nekakve neuronske mreže u glavi su hardwirene da vi zapravo vidimo ovdje lice, a ne zgradu. Ali naša nekakva fizička intuicija koju srećom mi imamo razvijenu nam govori pa ovdje se radi samo o nekakvoj zgradi. E sad, ne trebamo se zavaravati, ja sam samo ovdje htio pokazati da zapravo oči služe da bi sakupile svjetlost i prosljeđuju optičkim živcem zapravo tu informaciju prema mozgu. Mozak tek onda vidi i zapravo stvara percepciju našeg svijeta. Na taj način zapravo funkcioniraju sve one optičke iluzije koje ste mogli vidjeti, ali ne treba se zavaravati, kažem, naš ljudski vid općenito je jako razvijen i jako kvalitetan i mi, evo, na primjerice ovdje vidimo osobu koja hoda, iako se radi zapravo samo o nekakvih 15 točaka, mi na temelju gibanja tih 15 točaka možemo reći da vidimo osobu koja hoda, što je strašno, strašno dobro. Iako vidimo zapravo samo 15 točaka, ali naš mozak nam govori, ej, to ti je čovjek koji hoda. I mi smo zapravo vid razvijali onako stotinama godina i to nam zapravo daje nekakvu onako dobru intuiciju. Uz to imamo još jako dobar razvijen neku fizičku intuiciju i perspektivu, znači ja kad tu vas vidim znam da se nalazim u parku, da ste vi oko mene i slično. E sad dolazimo na drugi dio zapravo zašto sam ja i pripremio ovu prezentaciju i zašto sam prvo pričao o ljudskom vidu. Znači sad ćemo razgovarati kako računala zapravo percipiraju svijet. Znači danas vjerujem da ste svi svjedoci da imamo sve više računala koja nas okružuju, sve više nekakvih kamera i općenito se sve više razgovara o temi računalnog vida i sve primjenjiviju industriji. I sad ćemo vidjeti povući paralelu sa ljudskim vidom iz perspektive računalnog i robotskog vida. Dakle, situacija je ista kao i prije, svjetlo se rasipa po nama, svjetlo se odbija od nas, ulazi u naše oči, ali ovog puta ne ulazi u oči, nego ulazi u kameru. U kameru. Znači imamo istu situaciju, kao što ovdje možete vidjeti primjer jedne kamere, u toj kameri iza postoji senzor, taj senzor detektira zapravo crvenu, zelenu i plavu boju i može zapravo razaznati, on skuplja tu sliku i jednostavno je, ajmo reći, akvizira. Znači nekakva korelacija je tu da je zapravo kamera isto što i ljudsko oko, dok bi mozak bio isto to što i računalo. I onda kamera zapravo šalje informaciju računalu, hej, ja ti imam ovu sliku i onda mi nju možemo potencijalno dalje obrađivati. Znači, kamera kao i oko zapravo akvizira tu sliku. I tu dolazimo do teme računalnog vida, odnosno do zadatka računalnog vida. Nekako ako odete malo i prosurfate što je to računalni vid, naletit ćete na nekakve ovakve opise. Kaže, računalni vid je interdisciplinarna grana znanosti koja se bavi high level razumijevanjem sadržaja slike i videa. O čemu se radi? Mi zapravo uzmemo nekakvu sliku i želimo saznati što se nalazi na toj slici. Primjerice, ja želim znati da li je na toj slici osoba, da li je automobil, koliko je ona stara, koja je ona boja kože, kak se možda ono, da li možda kak je odjevena i slične nekakve informacije. Znači, to su te nekakve high level informacije o slici. Ultimativni cilj zapravo računalnog vida je podariti ljudski vid. Znači mi naš ljudski vid uzimamo zdravo za gotovo. Vi cijelo vrijeme mene ovdje gledate i ono, upijate informaciju o meni, vidite da imam zelenu majicu, krem hlače, bijele tenisice i sve to radite onako da ni ne razmišljate o tome. Kod računala je mrvicu drugačija situacija, mi zapravo moramo natjerati računalo da zna da ja nosim zelenu majicu, krem hlače i bijele tenisice, što nije nimalo trivijalno. Zašto nije nimalo trivijalno? Pa ako bih vas pitao što vidite na ovoj lijevoj slici, svi biste rekli naravno mačku. Međutim, što računalo vidi? Znači, ako uzmemo ovaj jedan mali segment slike, dakle ovaj mali crvenu kockicu, i zapravo uvećamo ju, vidjeli bismo da se radi o samo nekakvim brojevima. Znači, naš mozak jako dobro prepoznaje uzorke i oblike
I zato mi ovdje vidimo mačku, a računalo ne vidi uzorke i oblike i ono vidi samo ove tu brojeve. Naš zadatak je napraviti nešto smisleno iz tih brojeva. I sad možete si pitati kako biste vi malom djetetu objasnili da se ovdje radi o mački. Jednostavno bi mu pokazali, gledaj, ovo ti je mačka, ona ide mjau i slične, nekakav sličan opis bi davali. Sigurno ne bi išli reći, sigurno ne bi išli i rekli, gle, mačka ti ima oči, ima uši, ima okruglu glavu, ima stopalo, to jest capu jednu drugu, ima rep, znači ne bi tako objašnjavali, nego bi mu pokazali sliku mačke, znači to je jako bitno. Što znači, ako mi želimo razviti nekakav algoritam, možemo primjerice uzeti oblik mačke i pokušati naći isti taj oblik na nekakvim možda drugim slikama. Odnosno da računalo pokuša prepoznati tu istu mačku na nekim drugim slikama. Nažalost, to baš neće biti uspješno. Zašto neće biti uspješno? Zato što mačka može doći u raznim oblicima, može ležati, može se rastezati, može potpuno biti u nekom neprirodnom obliku. Jednostavno, ovako modeliranje da mi kažemo kako izgleda mačka ne funkcionira. To jest, radi na nekim jednostavnim stvarima kada trebate detektirati kružnice, pravokutnike i slične stvari na slikama, ali u nekakvom realnom, u nekakvim realnim aplikacijama ne funkcionira. I tamo negdje 2010. godine ekipa sa Stanforda se sjetila jedne domišljate ideje. Oni su odlučili uzeti 15 milijuna slika sa interneta i podijeliti ih u kategorije. Podijelili su ih znači u kategorije mačaka, psa, zrakoplova i slične kategorije, znači nekakve objekte, i uzeli su 15 milijuna slika i pojedinačno ih označili. Znači označili su gdje se nalazi mačka, gdje se nalazi pas, gdje se nalazi avion i pomoću tih informacija su nešto pokušali napraviti. Kao što bismo mi tipično djetetu uzeli slikovnicu i pokazali, hej gle, ovdje imaš sliku mačke ili imaš sliku psa, tako su oni zapravo sakupili slike kojima će pokušati naučiti računalo što je to mačka, a što je to pas. I što se onda dešava? Znači uzmete takve nekakve slike i u principu iskoristite tehnologiju koja je razvijena negdje 70. godina prošlog stoljeća, znači neuronske mreže. Kao i kod kamere koju imamo i zapravo koja simulira ljudsko oko, mi danas pokušavamo zapravo simulirati ljudski mozak korištenjem zapravo nekakvih struktura koje se zovu neuronske mreže po uzoru na naš mozak. Znači mi u računalnom i robotskom vidu koristimo niz takvih nekakvih neuronskih mreža koje na nekakav oblik zapravo simuliraju ljudski mozak. I u ovom primjeru možete zapravo vidjeti, znači imamo sliku mačke, slika mačke prolazi kroz nekakvu neuronsku mrežu i na kraju donosimo zapravo odluku da li se radi o mački ili se radi o psu. Na koji način se odluka dolazi? Pa sjetite se sad one slike zgrade, znači vi ste vidjeli tu sliku zgrade i onda ste vidjeli, ok, ta zgrada ima neke komponente ljudskog lica, ali to nije ljudsko lice, to je jednostavno zgrada. Na sličan način otprilike donosi i neuronska mreža tu odluku. I sad, čisto da se prebacimo na malo onako opipljivije teme, dakle, ovdje na slajdu se nalazi primjer nekakvog autonomnog vozila. Iako se malo slabije vidi, znači s ovdje desne strane imate ukupno 7 slika sa 7 kamera autonomnog vozila. Nekako ta autonomna vozila uglavnom imaju 6 ili više kamera, imaju radar ili lidar. Obično, znači, uz to imaju, to jest nekakav protok podataka je oko 6 GB po nekakvih 30 sekundi, ali to varira ovisno o uređaju. Mi zapravo, znači, pomoću ovih kamera pokušavamo omogućiti automobilima zapravo da vide nekako svijet oko nas. I to zapravo super računalo na kotačima troši otprilike 1500 W električne energije. E sad, kako mi kao ljudi, koliko mi energije trošimo za to? Pa sam si postavite pitanje koliko dugo možete voziti automobil. Pojedete bananu, pojedete sendvič i možete voziti 8 sati automobil, dok naravno super računalo koje je u tom automobilu, praktički super računalo koje košta $5000, to ne može. Što znači da smo mi jako, jako sposobni i općenito naša neuronska mreža koju imamo između uha je dosta, dosta sposobna. I nekako to ovako otprilike izgleda, znači mi kada u robotskom vidu zapravo analiziramo sliku, uzmemo nekakav video iz realne situacije, ovdje imate sad isječak iz Tesla modela 3, znači ovo su neke prednje kamere, možete vidjeti kako na ovoj kameri se detektiraju automobili, ljudi i kako ovo vozilo zapravo detektira linije i na temelju toga donosi nekakve odluke. Kažem, 1500 W i $5000, a mi popijemo pivo i pojedemo bananu, tako da dosmo dobri. Uz to, znači ovdje imate neke smiješne situacije koje su akvizirali zapravo kroz proces skupljanja podataka isto tako na autonomnim vozilima.
Znači ovdje na lijevoj slici možete primijetiti ovaj nekakav krug. Dakle, ovdje se radi o prevrnutom čunju koji se prevrnuo na autoputu. Računalo ga je prepoznalo, odnosno neuronska mreža ga je prepoznala kao znak crveno, što znači da je dosta problematično. Isto tako ovdje možete vidjeti kromiranu cisternu. Automobil kad je prišao kromiranoj cisterni mislio da je još jedan automobil ispred njega, što je naravno isto potencijalan problem. I ovdje možete vidjeti stolicu koja pada sa pick-upa, koja je isto tako uzrokuje dosta problema ako vaša neuronska mreža ne može detektirati stolicu. Što želim reći, znači te neuronske mreže se zapravo danas jako razvijaju, u jednom trenutku ćemo imati autonomna vozila, pitanje je samo kad. Ono što je ključno je, još uvijek smo mi tu mrvicu superiorniju zbog naše nekakve fizičke intuicije i naša percepcija svijeta je generalno dosta bolja trenutno od nekakve računalne. Toliko od mene, hvala na pozornosti, ne znam ako ima kakve pitanja.